I zato mi muslimani danas da samo razumijemo jedan ajet i da ga primjenimo u praksu, poveli bi dunjaluk, kao što su poveli naši prethodnici. A to je ajet Iyyake na'budu wa iyyake nasta'in. Ništa drugo. Allaha iskreno obožavamo i samo od njega pomoć tražimo. Tražimo pomoć od svakoga mimo našeg gospodara. Ne kažem svi muslimani, ima uvijek odabrani, ima uvijek oni pred kojim se čovjek stidi kada ga vidi, ali bojimo se da je stanje opći muslimanski masa ispod nivoa siromaštva. Svatiti Allahove riječi i primijeniti u praksu. Ovi su ljudi samo izišli s lijepim nijetom, bojeći se čega? Smrti. Zadesit će ih kolera i pomirat će, hajmo pobjeći odavde. Nisu znali jedan detalj koji mnogim ljudima sakriven. A to je da je smrt ono kako ti je Allah propisao i bit će kada ti je propisao, ne ovaj, gdje god da si ti našao. Ej nema tekunu judrikumul maut. Uleu kuntum fi buruđin mušajjede. Gdje god da bili smrt će vas stići, taman bili u onim velikim utvrdama. Ne možeš pobjeći od smrti. Nema pobjeći. Naravno, čovjek, mi ćemo doći do kraja. Ne treba se čovjek izlagati, to definitivno. Međutim, ne može čovjek činiti ono što je zabranjeno, želeći time da pobjegne od nekakvih posljedica, je li tako, na koje ne može utjecati.